A sada imamo gošću iz Bosne i Hercegovine, to je gospodin Milan Pranjić, koji je došao, iako je imao požar na autocesti, pa smo mislili da će malo kasniti, ali vidite što je srce, što je strast i što je ljubav. On nam dolazi i večeras će nas uveseliti sa jednom slavonskom veselom pjesmom, a završit će sa jednom makedonskom, kojom drugom nego ljubavnom. Gospodin Milan Pranjić! Thank you.